Košarkaški klub Diadora igra prvu prvenstvenu utakmicu protiv Cetine. Susret je na rasporedu u 20:30 u sportskoj dvorani Osnovne škole Zadarski otoci na Bilom brigu. Za one koji nisu upoznati, riječ je o skupini zadarskih entuzijasta koji pišu novu i drugačiju košarkašku priču. Cilj je zadru kao gradu košarke vratiti status kakav zaslužuje. Ova zadarska momčad ima svoju misiju i viziju. Mi smo se eto odlučili da pokrenemo sami svoju priču krenuli smo baš ko entuzijasti jer svi su u stvari ljudi koji su povezani sa klubom su volonteri, a u stvari žive u košarku 24 sata, 7 dana u tjednu. Ono što je u stvari najzanimljivije kod toga kluba što, što nije u stvari floskula, što je svaki član tog kluba, on, je, on odlučuje o tom klubu i to je ono što je nas, naša nekakva temeljna Temeljna ovaj, ideja bila da stvarno mi stvorimo klub koji je klub svih nas, ne klub niti Davidov, niti Tomislav, niti nekoga trećega, nego to je jednostavno klub svih članova svog kluba. Pridonose poboljšanju zadarske sredine i donose pozitivne promjene. Upravo sam se vratio sa jedne kave sa dva momka iz naše gimnazije, Jura Barajkovića, koji ima 16 godina i koji su prije nekih mjesec dana sami nama poslali mail i tom mailu su... Uh, Iskazali su oduševljenje sa svim ovim što mi radimo i to je bila ona prva jedna potvrda meni osobno da ovo možda će ostaviti nekog traga na te, na te mlade ljude i, i, i dobilo mi je sve skupa ovo svoj smisao. Na večerašnjoj utakmici bit će postavljena kutija za dragovoljne novčane priloge i time će klub nastaviti svoju humanitarnu djelatnost. Prikupljeni novac ići će udruzi za autizam te za najugroženije obitelji župe srca Isusova.